Na poziv međunarodne zajednice HDZ-ovima da naprave dogovor sa predsjednikom Budimirom, Dragan Čović izričito odgovara: nema kompromisa, ta pozicija pripada HDZ-u. Čović zna ime te osobe, ali nije želio otkriti. A šta je tu kompromis, nisam razumio? Imamo svoj vrlo jasan stav oko funkcioniranja izvršne vlasti u federaciji, a izvršnu vlast čine upravo te osobe zajedno sa vladom, koja je od izglasano nepovjerenje u zastupničkom domu. Mislim da će na isti način biti izglasano i u Domu naroda. Hrvatska demokratska zajednica vrlo jasno vjeruje duboko, ako se želi nešto korektno napraviti u Federaciji Bosne i Hercegovine, da kompletna izvršna vlast treba biti imenovanja od strane onih koji čine parlamentarnu većinu, koja je jučer pokazala oblik te parlamentarne većine. Jučer je njih bilo 58, ja mislim, zastupnika u zastupničkom domu. Na sličan način će to biti u Domu naroda i tu je naš stav vrlo, vrlo jasan. Znači, mi želimo da vlast u federaciji što prije profunkcionira, to želimo već pune dvije godine i morat ćemo jednostavno staviti do znanja svima onima koji su donijeli odluke prije izvjesnog vremena. Nismo tražili od njih da povlače te odluke, razumijevajući da OHR to neće uraditi, ali smo tražili da bar ne ulaze u nešto drugo. Ova parlamentarna većina ima 4 stranke, nema 5. Ako bude neka od peta ćemo razgovarati, pa onda možemo i na drugačiji način ovdje se razgovarati. Ja ne znam kome bi pripadao taj predsjednik federacije, on pripada danas HDZ-u, vrlo jasno HDZ-u u našoj raspodjeli. Čak znamo i osobu koja bi to trebala biti. Nije tajna nikada, je to gospodin Marinko Čavara, tako da bilo kakve špekulacije oko toga što se nas tiče ne dolazi u obzir.